sjajna predstava, sjajna gluma, pozorište i predstava koja negdje vraća vjeru u sve ono što radimo. To je teatar kakav ja volim da gledam i konačno sam srećan što mogu da ga vidim kod nas ovdje. Klasika i velika djela zaslužuju ovako dobre predstave. Još bih dodala da je ovo sjajan početak još jedne sezone. Doktore! Što ste vi tako odlijedi danas, a? Crnogorsko narodno pozorište. Anton Pavlović Čehov. Ivanov. Režija Andrej Žoldak. Petak 8. novembar, velika scena u 19 sati.